sam Emir Mahutović, završio sam mašinsku tehničku školu, a radim kao zavarivač, monter u jednoj metalnoj firmi. Svoje slobodno vrijeme najviše volim provoditi onako u prirodi, recimo kad je sezona berući gljive ili negdje pored rijeke uz ribolov. Prvo iskustvo sa filmom mi je bilo sada kada smo radili Nadu. Imam prekrasne uspomene. Raditi sa ekipom je bilo zadovoljstvo. Scene su mi se dopale svaka nekako na svoj način. Jedino što mi je scena iz kafane malo teže pala iz razloga što smo tu predstavljeni u pravo lošem svjetlu, jel, kao teži narkomani koji vuku javno kokain i sva ostala sranja. Čovjek kada u životu krene nako nizbrdo, kada ga obuzmu sami problemi, tad svi mi nekako prisjetimo se Boga i počnemo vjerovati i moliti se i onaj vjernik i onaj nevjernik. I za tog nam ostaje još nada, jel? Poslije te situacije vraćanja u vjeru. Vrijeme provedeno u iščekivanju i priželjkivanju pozitivnog ishoda i čekaju na bolje sutra, jel? To bi bio odgovor za nadu. O budućnosti ne volim razmišljati previše unaprijed na dugoročno iz razloga što volim živjeti od trenutka. Sad i odmah. Zašto gubiti vrijeme čekajući sutra?